Evo, ja ću samo kratko dati neki možda pregled šta se dešava u Briselu vezano za ovu temu, ali bih htio malo otići u povijest. Mnogi smo zaboravili u stvari da prvi izbori na koje Možemo izašao kao stranka su bili europski izbori 2019. godine. Nismo tada imali neki rezultat, ali su bili prvi izbori kojima smo probili led. No ja se njih sjećam zato što smo imali jednu od akcija upravo stanovanja u šatorima pred vladom. Dakle, 2019. godine mi smo zajedno kao i druge zelene stranke diljem Europe otvarale tu temu. Nažalost, u zadnjem mandatu komisije i parlamenta ta se tema nije primila. Da bi sada ove godine ta tema postala d tema i komisije i parlamenta, kao ono što je bila demografija, ako se sjećate, tada 2019. Tad se samo pričalo o demografiji, danas o tome više nitko ne priča, mada se resori i dalje dijele, ali danas je stanovanje ključna politika. I htio bih tu samo naglasiti kako može se, da je jako važno u kojem smjeru će Europska unija ići prema politici stanovanja. I naša pozicija, koju sam već osobno se založio sa kolegama iz Kluba zelenih u Europskom parlamentu, da krenemo kroz odbor za regionalni razvoj Europske unije sa upravo ovom politikom omogućavanja spuštanja sredstava, europskih sredstava na lokalnu samoupravu kako bi mogla na neki način graditi stanove dostupne za priuštivo stanovanje. To nije lako, jer trenutno postoji odredba u uredbi o Europskom regionalnom fondu i kohezijskoj politici, to je članak 7, koji brani, eksplicitno brani, da se novac iz Europske unije spušta na lokalne razine, osim za potrebe energetske obnove, što također podržavamo. Ovo kao energetske obnove vidimo i ti programi idu u Hrvatskoj, što mislimo da je dobro, ali sada sljedeći iskorak koji je potrebno napraviti je izmijeniti taj članak 7 kako bi se omogućilo da novac iz kohezijskih fondova može krenuti u stvari prema jedinicama lokalne samouprave. I nama se čini da je puno važnije da krene prema jedinicama lokalne samouprave nego prema možda nacionalnim vladama, jer vidimo da lokalna samouprava upravo zna i puno brže će apsorbirati taj novac kako bi napravila plan izgradnje stanova za priuštivo stanovanje. To je inicijativa na kojoj evo sada već radimo, kao što sam rekao, zajedno sa kolegama iz Grupe zelenih. I druga stvar koja mora ići uz to je malo hrabar prijedlog, ali mi mislimo također da je vrijeme sazrelo da se otvori kroz kohezijski fond linija direktnog financiranja gradova. Ako ste pratili europsku politiku, o tome se puno prije pričalo. Danas kohezijski fondovi idu na način da prvo dođu na razinu države, koja onda ih distribuira prema lokalnoj samoupravi. Mi mislimo da je upravo sada prilika oko stanovanja, barem jedan taj, tu liniju napraviti da ide direktno financiranje Europska unija, lokalni gradovi. I u stvari očekujemo, i to je možda bit će i pitanje za našeg premijera, da li je Hrvatska spremna na Europskom vijeću podržati taj prijedlog, jer s tim prijedlogom nema problem niti Europski parlament, niti Europska komisija. On zapinje u Europskom vijeću, znači u državama članicama. I puno je tu razloga zašto, neke se članice boje da bi gradovi onda mogli postati jači od država, što mislim da nije neki argument. Ali ako bi išli samo usko za ovo financiranje, izgradnje, subvencioniranje izgradnje javnih stanova, mislimo da je to sada prilika, pošto se svi slažemo, i vijeće, i parlament, i komisija, da stambena politika je sada ključna za rješavanje na razini čitave Europske unije. Evo, toliko od mene, pa smo otvoreni za pitanja.